Mislim da je bila odlična suradnja. Ivica Kulešević je jedan, sigurno jedan stručnjak, poznavatelj osječkog kluba, mentaliteta, dugo godina u nogometu, dugo godina sa predsjednikom Ferencom i surađivao i radio i mislim da ima jedno određeno iskustvo Ivica Kulešević. Jako smo dobro surađivali, znali smo što nas očekuje u Europi i u prvenstvu. Htjeli smo dovesti igrače, doveli smo neke, ali možda klupska politika je bila na nekome, imali su drugačiju možda viziju, možda smo trebali to odmah na početku sjesti i razjasniti neke stvari oko toga, jer ja znam da klub se zadužio, znači očekivali su možda da će stadion biti opustošen na 40-50 milijuna, kasnije to možda bilo 70, ne znam, da su prije dvije godine pod vodstvom Nenada Bjelice da se potrošili ogromni novci dovođenjem igrača, transfera, i sad je te možda novce trebalo na neku ruku vraćati. I sigurno da sam ja možda došao u krivo vrijeme i bio je krivi tajming, kad smo sigurno prodali i Dakua i Žapera i ovoga Barišića i prodali smo dva klinca, Levaka i Puljića u Bayern i Romu. Sigurno da Osijek ima jako dobri mladih igrača, ima dobru mladu školu i ove godine sam profilirao sigurno Bukvića, Omerovića sam planirao isto da ima veću minutažu, da se stabilizira i etablira kao standardan igrač. I sigurno svake godine po dva igrača, ove godine bi Omerović i Bukvić, sigurno da bi sljedeće godine došao do izražaja jedan Mikolčić koji je po meni, mi je jako žao što se ozlijedio na pripremama, možda da se nije ozlijedio, možda bi bio standardan igrač, on i Živković. Ali sigurno svake godine po dva igrača, znači ove godine Bukvić, Omerović, sljedeće godine Mikolčić i Živković, onda dolazi Matković, dolazi Mažar, dolazi Mali Prekodravac i sigurno da svačam Osije kako oni, na koji način funkcioniraju i kako trebaju raditi. Uvijek treba izbaziti dva igrača. Proizvodnja. Proizvodnja igrača. I sigurno mogu sebi pripisati da od mog dolaska sam koliko toliko podignuo Lovrića, da je mi od Caktaš počeo zabijati golove, 7-8 golova, da je Mjerez podigao se, da se vratio Brlek nakon dvije operacije koljena, da je postao standardan igrač, da je Barišić ipak iskočio, da je jedan Šime Gržan dosegao jednu vrhunsku formu. Nažalost, kratko je trajalo, imao sam drugačiju viziju, drugačije ambicije, žao mi je što nisam ostao u Osijeku do kraja, ali takav je put, život nas nogometnih trenera i to je jedno bilo odlično, dobro iskustvo i ne žalim ni za čim. Da.